Bog svima, dobrodošli u još jedan blagdanski video. U prethodnom izdanju radili smo jedan prekrasni svečani veganski recept. Štrucu od leće sa shiitake gljivama, sa pireom od cvjetače i prekrasnim zapečenim povrćem. To nam je bila veganska alternativa klasičnim mesnim jelima. Super nam je ispalo od prve, međutim ima situacija i bilo ih je kad to baš i nije tako. Recimo nedavno sam radila prvi put buritose i nisam ih baš dobro zamotala, tako da nam je iznutra ispadalo sve dok smo jeli, međutim bilo je fino i sve smo pojeli. Ako ste i vi imali takvih situacija, podijelite to s nama jer čeka nas novi nagradni natječaj. Dijelimo prekrasni štapni usisavač Velkiju koji će vas spasiti u situacijama kad imate prosutog brašna, mrvica, kokosovog brašna, kao što je mene x puta do sad, i indukcijsku ploču. Što vi trebate napraviti? Zapratite YouTube kanal Electrolux Hrvatska i napišite nam što vam se dogodilo, što vam nije uspjelo, jeste li ostali gladni. Veselimo se vidjeti što više vaših anegdota. Sudjelujte u što većem broju i želimo vam sretne blagdane, sretnu novu godinu i vidimo se uskoro. Sve detalje o darivanju pronađite u opisu videa i isto tako pronađite linkove na blagdanske recepte koje smo već objavili.